kakva fotografija. Aleks Nikolić nakon prve zajedničke noći uputila ove reči svojoj tek rođenoj čerki. Trenutno je najsrećnija žena na svijetu i to ne krije. Pobednica, zadruge šest, Aleksandra Nikolić juče se porodila i na svet donela svoje prvo dete. Nikolićeva je porođena carskim rezom u porodilištu Narodni front, a u dogovoru sa svojim partnerom Čerkic je dala ime Leona. Alex se još tokom jučerašnjeg dana oglašavala, te je objavila i selfie sa bebom i pokazala kako izgleda samo nekoliko sati nakon porođaja, a onda su se na njenom storiju nizale silne čestitke koje su fanovi. Prijatelji i članovi porodice upućivali ponosnim roditeljima. Mama i beba su provele prvu zajedničku noć, a Aleks se danas ponovo oglasila izuzetno emotivnom objavom. Ona je uslikala novorođenu čerkicu ide o sebe, a u okviru objave je stavila pesmu dirljivog teksta Ti mi uvijek trebaš v koju izvodi Verica Šerifović. Zenica oka si mog, radosna suza što sja. Meni ti možeš da kažeš baš sve. Sve što te muči i boli te, dok ti je mene. Ne boj se, ne. Bog dragi nek čuva te. Ti mi uvijek trebaš. I kad dobro ide. I kad loše krene. Ti čuvaš osmeh za mene.